Kad mi prođe mandat, doću tražiti. Razmišlja o mirovini još uvijek aktualni predsjednik, a u toj se funkciji osvrnuo na topničke dnevnike koji usporavaju Hrvatsku na putu ka Europskoj uniji. Za one topničke dnevnike koji postoje, a nismo došli do njih, njih treba pronaći u toj silnoj arhivi koja se vodi u Ministarstvu obrane, a za one dnevnike za koje se utvrdi da ih nema ili da su uništeni, treba utvrditi tko ih je uništio. Predsjednik je komentirao i slučaj doktora Srećka Sladoljeva, koji je zbog ukazivanja na nepravilnosti kod nabavke cjepiva za gripu na Imunološkom zavodu dobio otkaz. Ja moram priznati da se upravo to događa, da oni koji otkriju kriminal snose konzekvence, a oni koji su učinili kriminal, oni uglavnom prolaze dobro. Nakon teških tema, predsjednik s pratnjom pozabavio se tartufima s kojima bi se, kako je rekao, najradije bavio u mirovini.